oporbu mi nećemo podržati nikada, zato što nije ne podržava i nas. Dakle, tu je stvar jasna. Dakle, tu je očita sprega pojedinih distributera informacija iz pojedinih kaznenih predmeta sa pojedinim oporbenim zastupnicima. Generalni cilj je ono što smo već prije rekli, svaki dan kreirati nekakvu atmosferu kaosa. Mene u političkom smislu ovo jako, jako, ali baš jako podsjeća na slovenski scenarij prošle godine uoči parlamentarnih izbora, dakle tada je na vlasti bila vlada Janeza Janše, otprilike nešto ovako se događalo gotovo svakoga dana. Ovdje je ipak pitanje glavno radi li ona dobro ili loša, a ne podržava li vas oporba ili ne? Ne, pitanje je konteksta. Dakle, pitanje je konteksta. Mi smo dali svoje mišljenje na izvješće o radu državnog odvjetništva, možete li pročitati, ono ima niz zamjerki i po mom dubokom uvjerenju opravdanih zamjerki na rad državnog odvjetništva sa sugestijama kako da se ono poboljša. Dakle, to radimo kontinuirano, sve što je u okviru zakona i zakonito je dobro, sve ono što bi bilo protuzakonito nije dobro. Ko će suditi ako nećete vi, a ovo je jedan od najvećih fopaova, da to tako kažemo, u njenom djelu? Što se toga tiče, mislim da je ona imala svoje izvješće u Hrvatskom saboru, rekla o tome što je trebala reći, ja nisam gledao tu raspravu, iz ovoga što vidim, vidim prije svega jednu spregu koja se tamo događala, gdje se očito nastojala sa pojedinim pitanjima dovesti glavnu državnu odvjetnicu u situaciju da opravdava neke svoje izjave u toj raspravi. Jesu li je uhvatili u laži? Jesu li je uhvatili u laži? Pa ja mislim da ona sama o tome dovoljno govorila u sudu. Ali je ona glavna državna odvjetnica? Ona je o tome dovoljno sama objasnila o čemu se radi. Ali opet vas pokušavam vratiti, upravo ne želite odgovoriti na to pitanje. Iz perspektive vas, sa vašim iskustvom, sa vašim poznavanjem europskih institucija, sa vašim pravnim iskustvom, je li državna odvjetnica zaista grubo to riješila, kada nije obavijestila OLAF i Europskog pučkog tužitelja o svemu što se događalo sa europskim fondovima i potencijalnom pronevjerom europskih sredstava, europskog novca u slučaju Žalac? Ne znam, vi se morate malo bolje raspitati ko je tu, koga, o čemu obavještava. Ja se moram raspitati ili vi? Pa vi, vas to zanima. Pa ne, ja vas pitam, dakle, vi znate činjenicu. Vaše pitanje je moj odgovor. Ne, ja za razliku od ovih drugih koji imaju informacije koje recimo ja nemam, koje postoje u predmet javne rasprave, očito znaju nešto više. Ja nemam nikakvih saznanja o tome ko, kome, kada, u kojem trenutku, u pojedinom predmetu što komunicira. Ali vi znate kada se i kako i zašto uključuje cijelu priču evropski javni tužitelj, je li tako? Kako vi znate kada su oni uključeni? Ja recimo... Pa nakon što ih je kontaktirao jedan medij iz Republike Hrvatske i država... Oho, kako vi znate svašta. Ako se reagira na novinarski tekst, ako nije napravila glavna državna odvjetnica, čiji je to posao? Ne znam ja ko je to. To je ono ostalo mi sama, mislim, pa nisam, ja vam zaista nisam ništa novo otkrio, ja sumnjam da vi to ne znate što god mi sad tu pokušavali insinuirati. Ja vam govorim moj odgovor na vaše pitanje. Ja vam upravo postavljam svoje pitanje, ponovo, jer vi upravo ne ispjegavate pitanje. Ja vam govorim ono da mi pitate stvari koje ja ne znam ih mogu. Dakle, samo trenutak. Vi želite, ajmo sad stvari tu raščistiti do kraja. Dakle, imamo oporbu koja radi nevjerojatan, enorman pritisak na državno odvjetništvo. Dakle, sve ovo što se događa, gdje oni otprilike nalažu državnom odvjetništvu koga bi trebali pozivati, koga bi trebali ispitivati, ko je unaprijed osuđen, ko je unaprijed kriv. Dakle, to je pritisak na neovisno pravosudno tijelo. Mi niti imamo saznanja o pojedinim predmetima, niti koga oni zovu na ispitivanje, niti što pokreću, niti kako međusobno komuniciraju, niti znamo slijed događaja između OLAF-a, DORH-a, USKOK-a, EPA, kako ko od njih komunicira u tim predmetima, mi to ne znamo. To morate pitati njih, to je njihova nadležnost, ne nadležnost vlade. Prostite, ali ako o svemu ovome izvještava satima, između ostalog, i glavna državna odvjetnica u saboru, gdje sjede vaši saborski zastupnici koji dođu između ostalog na predsjedništvo, pa vam valjda o tome nešto i kažu. Ne, vi te činjenice možete znati, to nije ništa, sad što je nešto izvučeno iz šešira, to sve vrlo jasno i javno činjenično poznato. Ja vas sad pitam, temeljem onoga što je jasno i javno činjenično poznato, što je ostalo mi sama glavna državna odvjetnica priznala da je napravila propust u tom slučaju, je li to za vas dovoljno velik propust da
se na neki način treba sankcionirati, ili mislite da je to nešto preko čega treba preći? Vlada je dala svoj stav u izvješću DORH-a.